Pozdrav! Evo, hvala vam što ste se priključili na naš YouTube kanal i danas ćemo vam kolega Dario i ja predstaviti jedan zanimljiv natječaj koji je izašao u sklopu Europskog socijalnog fonda Plus, a riječ je o podršci osnovnim školama za provedbu izvannastavnih aktivnosti kao pripreme za program cjelodnevne škole. Dario, hoćeš možda ti cilj poziva? Hvala Denise. Dakle, cilj poziva je pružiti podršku postupnom uvođenju cjelodnevne škole za učenike osnovnih škola i to kroz izvannastavne aktivnosti. Prihvatljivi prijavitelji na ovaj natječaj su jedinice lokalne i područne samouprave kao osnivači osnovnoškolskih ustanova i osnovnoškolske odgojno-obrazovne ustanove koje imaju organiziranu nastavu u jednoj smjeni. Dakle, to je jedan bitan faktor. Riječ je o prijaviteljima koji moraju imati organiziranu nastavu u jednoj smjeni, bilo u matičnoj ili u barem jednoj od područnih škola. Što se tiče osnovnih škola koje sudjeluju u eksperimentalnom programu cjelodnevne nastave, oni nisu prihvatljivi, nažalost, za sudjelovanje u ovom pozivu. Partnerstvo je obvezno u slučaju jedinica lokalne samouprave koje prijavljuju i provode projekt, a partnerstvo mora biti sa svim osnovnim školama kojima su osnivači, a koji su uključeni u projekt. Također, partneri mogu biti osnovne škole, ustanove koje mogu prijavljivati samostalno projekt i provoditi ga samostalno, ili to mogu raditi u partnerstvu sa nekom drugom osnovnom školom, isključivo za učenike tih osnovnih škola koji su uključeni u projekt. Što se tiče prihvatljivih aktivnosti, pustit ću sad malo Denisa da nam kaže. Hvala. Znači, što se tiče prihvatljivih aktivnosti, ovo je malo jednostavniji natječaj, imamo jedan specifični cilj, a to je pružanje podrške u postupnom uvođenju programa cjelodnevne škole ili kratica koju vjerojatno znate, CDŠ, osiguravanjem sudjelovanja učenika u izvannastavnim aktivnostima. Koje to mogu biti izvannastavne aktivnosti? To su znači sportski i tjelesni razvoj, razvoj kreativnih i umjetničkih kompetencija, razvoj digitalnih ili informatičkih kompetencija koje su povezane znači sa uporabom novih tehnologija, razvoj osobnih i socijalnih vještina, dodatna pomoć u učenju, odnosno razvoj kompetencija i vještine učenja, intelektualni napredak i razvoj, te razvoj specifičnih kompetencija. Znači, na vama je ovdje popis koji naravno nije, koji je samo indikativan, vi možete osmisliti nešto novo, možete kombinirati, ne mora biti isključivo samo primjerice sport, sve ovisi naravno o vašim kapacitetima. Kroz natječaj su dakle navedeni nekakvi uvjeti koji moraju biti zadovoljeni da bi te aktivnosti bile prihvatljive. Primjerice, to je da skupina mora biti od minimalno 8 učenika, a provedba je moguća isključivo u školama, znači matičnim i područnima koje imaju organiziranu nastavu u jednoj smjeni. To je jako važno jer u slučaju da da imate nastavu, dvosmjensku nastavu, automatski ste neprihvatljivi prijavitelji, izgubili ste vrijeme, izgubili ste novac jer ćete automatski biti i odbijeni na samom natječaju. I treća stvar, da je moguće planirati suradnju sa drugim dionicima. Ostale aktivnosti koje su ujedno i obavezne u svim natječajima, to su putem svih i poziva i u sklopu svih projekata financiranih kroz EU fondove, to su komunikacija i vidljivost, što uključuje izradu promotivnih materijala, leci, brošure, video sadržaj, priručnici i ostalo, organizacija i provedba početne ili završne konferencije, informativnih događanja, izrada internetskih stranica te diseminacija putem medija, lokalnih, drugih medija, radio, tisak, televizija, uglavnom kako vi već odredite. Te imamo upravljanje projektom i administracija, znači klasično upravljanje projektom, provedba aktivnosti, javne nabave u slučaju da je potrebna, praćenje provedbe projekta i samo izvršavanje koja je znači vaša dužnost kao prijavitelja.
Sad će nam kolega nešto više reći o prihvatljivim troškovima. Hvala, Denise. Dakle, prihvatljivi su takozvani izravni troškovi koji se odnose na troškove organizacije i provedbe izvan nastavnih aktivnosti, a to su konkretno troškovi nabave literature, odgojno-obrazovnih materijala, didaktičkih sredstava, pomagala, potrošnih materijala za provedbu aktivnosti. Dakle, ukratko što je vama potrebno da biste izvan nastavnu aktivnost realizirali. Ako je u području sporta, to su sportski rekviziti naravno, ako je u području likovne kulture, na primjer, to su onda potrošni materijali za izvođenje radova. Dalje tu su prihvatljivi troškovi sudjelovanja učenika, pratitelja, učitelja, voditelja i učitelja pratitelja u dijelu izvan nastavnih aktivnosti koji se veže uz izvan učioničke oblike nastave, ekskurzije i slično. Opet da se vratimo na recimo ova dva primjera, ako izvannastavna aktivnost vezana uz sport uključuje izlet, ekskurziju na neki sportski teren, neko sportsko događanje ili slično, troškovi putovanja, troškovi pratnje za takav događaj, troškovi ulaznica i slično su prihvatljivi za financiranje iz projekta. Dakle, u širem nekakvom konceptu, ovisno o tome kakav program ili programe želite financirati, sredstva koja su dozvoljena projektom su namijenjena da se to zaista izrealizira. Predviđen je prosječni godišnji iznos od 2000 eura po skupini, odnosno maksimalni iznos koji se može potraživati je broj skupina izvan nastavnih aktivnosti puta 2000. Dakle, to smo ranije rekli, skupine moraju sadržavati minimalno 8 sudionika i tako je nekako predviđen taj budžet za izračunavanje ovih ranije navedenih troškova. Također, prihvatljivo je troškovi komunikacije i vidljivosti vezano uz aktivnost koju je Denis ranije spomenuo, koja se upravo odnosi na izradu spomenutih promotivnih materijala, bilo to brošura, letaka, priručnika, video sadržaja, organizacije i provedbe informativnih događanja, izrade internetskih stranica, objava u tisku, medijima kao što su radio ili televizija, sa ograničenjem do 2500 eura. I prihvatljivi su neizravni troškovi na projektu koji se izračunavaju primjenom takozvane paušalne stope do 2% na prihvatljive izravne troškove. Dakle, na sve ove ranije troškove primjenjuje se taj postotak i to uz svaki zahtjev možete opravdavati, odnosno dobiti 2% više za potrebe prvenstveno realizacije upravljanja i administracije, dakle izvještavanja, vođenja evidencije i svih drugih postupaka koje zapravo morate voditi i izvještavati tijekom same provedbe. Razdoblje provedbe je vezano uz školsku godinu 2026-2027, te u školsku godinu 2027 i 2028. Što se tiče trajanja projekta, razdoblje provedbe projekta je minimalno 20 mjeseci, a najviše 22 mjeseca, odnosno projekt ne može trajati dulje od 30.6.2028. godine. Pa sad, Denise, možeš li nešto reći o visini potpore? Tako je. Što se tiče potpore, znači najniži iznos je 40.000 eura za sve ove nastavne aktivnosti, dok je najviši iznos 10 milijuna eura. Sufinanciranje je 100% od ukupno prihvatljivih troškova, tako da stvarno ovdje nemate nikakvih dodatnih troškova, znači ne morate iz vlastitih sredstava ništa više plaćati. Što se tiče roka za predaju, znači ovaj natječaj je već otvoren, već možete polako pisati i slati na ocjenjivanje svoje projektne prijave, zato što je on otvoren od 2.2.2026. te zatvara se 30.4.2026. u 16 sati. Projektne prijave se znači pišu i šalju na ocjenjivanje putem sustava e-kohezije, a više o samom natječaju možete pronaći na stranicama ISF+. Tako je. Što se tiče ovoga roka, nemojte dozvoliti da vas obeshrabri. Ovdje nije riječ o najbržem prstu, već se ocjenjuje kvaliteta vaše projektne prijave. Dakle, nije prekasno. Imate vremena razmotriti opcije, imate vremena složiti projektnu prijavu, naravno imate vremena nekoliko puta pogledati ovaj naš video na YouTube-u, lajkati ga ili nas kontaktirati i s nama sklopiti suradnju i krenuti u pripremu natječaja sve do 30.4.2026. godine. Stoga javite nam se, pratite naše videe, pratite naše objave i nadamo se da se čujemo i da krećemo u suradnju.
Lijep pozdrav! Pozdrav!